Mare plăcere, Vladu, să ne spunem ce să aici, că nu-i colat. Thank you.
Thank you.
zaboravljelo, ponizio sam sebe i podnio sramotu križa, daj da slijedimo uzor njegova ponižanja, s njime zajedno trpimo i postijemo slabost Vaskrsnuća, po Gospodinu našem Isusu Hristusu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje iz Duha Svetoga, Bog posle vijeke vjekova. Da zna riječu prijetiti u Božne. Svako jutro on mi uko budi da ga slušam kao učenicu. Gospodin Bog uko me otvori. Ja se ne protivim niti utica. Leđa podmetnu onima što me udarahu, a obraze onima što mi brade život. I lica svoje nezakonih od pogleda i odbivanja. Gospodin Bog mi pomaže, zato se posrani su neću. Zato učin svoj obraz okrenem i znam da se neću postigiti. Riječ Gospodine. Boga! Thank you.
za slobodno svijet i čitam ovu materiju. Muka gospodina našega Isusa Krista, o Mateju, u ono vrijeme, jedan od manestovice zvani Juda Iškarijovski, ođe glavarima svećenički mi reče, što ćete mi dati? Ja ću vam ga predati. A oni od nje više pridrše srebrnjaka. Od tada je tražio priliku da ga preda. Prvo dana prskvasnih duhova pristupiše učenici Isusu i upitaše. Oh.
Преславши Хвалостене, запутише се према Масвинској гори. Тада и мреже Исус, Свинјите те се вијаше ноћи са родни и родни, а ви само јуна речу пастира, и са доће се плаћећи. Ali kad uskrsne, ići ću pred vama u Galileju. Na to će mu preta. Ako se Isus zapadne od tebe, ja nikada neću. Ученици мали вече и Господи.
din mai toia gama, o slana o gama, că se genișchi, istorie și nazarovi. Ai zain, zain, Christ, simple, oh, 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 oh,
jak nie sjedi z desne sile i dolazi s oblacima nebeski. Na tome ti sveđeni kratnije daljine govoreći. Bog kurio je, što nam još trebaju svjedoci, evo sada ste čuli kuru, što vam se čini. On mi odgovoriše, to je tvoja
Petruse i kupe za niko čare u milu, za vukov stranaca. Stoga se ona njiva zove krvava njiva, sve do tada. Tada se ispuni što je rečeno po proroku Jeremiji, uzeše 30 srebrnjaka, cijenu neprocjenjivoga, kojega procjeniše sinovi Izraelovi i dadoše za njim u novčareu, kako i naredi Gospodin. Dovedoše dakle Isusa pred upravitelja, upita ga Uzme vodu i opra ruke presvjetinom,
upravitelje dvor, iskupiše okonegacije nučetu. Skupoše ga pa zaobrnuše skrletni plažde, spletoše zatim vjerac od trnja i staviše mu na ravu, a tako i trsku u desnicu. Pribivajući prednji korena, izrugiva druga. Zašto si me ostavio?
od njih uze spužu nad opije rostom, natapte na trsku i pruži mu bježi. A ostale i rekoše, Yeah.
i slova čitanja od blagoslova Zgradica do ovoga trenutka jevanja muke. Počno se danas kratko propovida, moramo pohvaliti naše pjevače koji su strpljivo vježbali sve ovo. Koji su strpljivo vježbali sve ovo vrijeme i vratili se pjesmu. Imat ćemo još vremena slušati na veliki četvrtak, petak opet muka po Ivanu, pjevanje Kuće moj, onda dođi poklonite se križu, kada ćemo se klanjati jer na veliki petak nemamo misu, nego štovanje muke Kristove, dakle svaka misa ima taj prvi dio do ove propovjedi, to je obred velikog petka, čitanje koje crkva predlaže i stavove Novoga Zavjeta i o toj temi se razmišlja. A onda eukaristijska žrtva, a veliki petak nećemo imati misu nego pričest od postija koje posvetimo na veliki četvrtak koje ćemo pohraniti dolje na dnu crkve gdje će biti Boži grob i odatle na veliki petak ćemo se pričestiti. Mi smo obišli bolesnike, ako netko još treba obići bolesne, nemoćne recite, i mi ćemo tijekom ovoga tjedna obići. Svetu ispovijed imat ćemo u našoj župi, zajednička sveta ispovijed, bit će više svećenika u utorak od 17 do 19. Gospodine sveti, Otče se Bogu uči, vječni Bože.
On je dragovoljno trpio nevin za grešnike, nedužan ubojen u zločince. Njegova je smrt uništila naše zlodjela i grijehe, a njegovu su sluče dobio na opravdanje. Njega nebesa i zemlja, njega anđeli, arhanđeli, slave, obješćujući bez preslanka. Sveti, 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 Gospodin Bog Sabaoth, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu sveti Gospodine i tvoje svake svetosti, tebe zato molim, Rosa Duka svoga posvetio me darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Da se dragovoljno predao na muku, ruze, kruh, te bi zahvali razum i zadučenicu na svojim doreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako pošto večeraše uze kaleš ponoviti zahvali zadučenicima svojim doreći. Uzmite i pijte iz njega svi ove kaleš moje krvi novoga vječnoga saveza koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomin. Tajna vjere. Tvoj smrt, Gospodine, navješamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći Tate, spomen smrti i uskrsnuće svoga Sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kale spasanja, i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas pričastnike tijela i krvi Hristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta u savršenje ljubavi zajedno sa papom našim, pravnim biskupom našim, Tomislavom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše pokojne braće i sestara koje slušaju nadu skrsnuća, i svi koji previzuše Tvom smilovanju privedi i svijetu svoga Krista. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavijedimo biti sudjelnici vječnog života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, blaženim Josipom, njenim zavrtnikom, blaženim apostolima, sa svetim Franjom, Antom i svima svetima koji su živi s Tvoje ljubavi, da te hvalimo i slavimo Tvom Isusu Kristu, Tvome Sinu. U Kristu i s Kristom i u Kristu tebi, Bogu Otcu, se mogućemo jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima, potaknuti božanskim naukom, poučenim suđujemo se moliti. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu tako i na zemlji, kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodina, od svih zala, da milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha, i sigurno sviju nereda čekajući blaženu nadu dolazak spasitelja našega Isusa Hrista. I ne tvoje je kraljestvo i slava i moć u vijekove. Gospodine Isuse Hriste, ti si rekao svojim apostolima, mirom ostavlja miran svoj, daj, molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, darujmo mir i jedinstvo kako je volja tvoja, ko živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Gospodin bio blagoslov s vama. I duhom tvojim. Mir pružite jedne drugima i čestitajte svijetu. Jagajče, Boži, tvoji ljudi naš vijeke svijeta, izmiluj nam se. Jagajče, Boži, koji oduzi naš vijeke svijeta, izmiluj nam se. Jagajče, Boži, koji oduzi naš vijeke svijeta, daruj nam mir. Jagajče, Boži, evo nam oduzima vijeke svijeta.
Božjega, blago svima koji su pozvani na gospu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojna da uđeš u otrov moj, nego samo reci riječi, ozdraviše duša moja. Thank you.
nadamo životu koji vjerujemo da je za njegovim uskrsnućem stignemo cilju zemaljskog putovanja po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Možete sjesti. Svaki dan je misao 19 sati, u ponedjeljak je ispovijed u Žaboricu od 17 do 18.30, utorak je kod nas ispovijed od 17 do 19 sati, četvrti utorak posvećen svetom Anti. Peti četvrtak je misa večere Gospodnje, odnosno posvete ulja u katedrali u 9.30, a mi imamo misu večere Gospodnje u Krapu u 19, na Brodarici također u 19. Veliki petak muka i klanjanje Kristovome križu, pjevanje Kuće, Novi i druge molitve, u 19 sati na Krapu i u Brodarici. Velika subota, bacano mnijenje, blagoslovijela poslije obreda u Žaboriću 20, u Krapu 21 sat i Brodarici 22 sata. 8. travnja, to je subota, ispovijed za krizmanike i sve srednje školce i svi koji dođete, bit će svaki dan ispovijed prije pogreda, dođete sat vremena prije, ne 5 minuta, pa onda nema ispovijed, nego dođete barem sat vremena prije, prije pogreda. Piše tamo na internetu, sami dođete ima to, pa zavrtite zupa, kapa, kodarca i te će vam se vijesti nastati. Uskrs mise su kao i nedjeljom, 9 Žaborić, 9 Krapje, 10 Pobrodarice, 12 sati, a na Uskrs i dan će imati blagoslovijela na Veliku subotu poslije obreda i poslije mise na Uskrs, već kako to ide misa blagoslovijela. Uskrsni ponedjeljak je 10. travnja, svi idemo na Krapa na 10.30, a na Brodarici je misa 19 sati. Samo prvo ću čitam godinu. Ja sam lijepo pročitao 10. travnja, vi znate što je 10. travnja. Kakam i misla u 10.30. On je razumijen da čitam. Uskrsni, ja sam to već znao. Ovo dakle, danas je drugoga, to smo čitali, Tonka Kovic, Danijel Čelić i Osko Bubac, Franica Kovic, Stane Jaran III. Četvrtoga i Osko Milutin, Frane Milutin, Mihajlo Vince Kovic. Stavlja Ratovi Curević, Brane Jurić, Antonio Gijelić, 6. travnja Jerka Karma, Jerka Miljana Krvić, Ante Prebanda, 7. travnja Ivan Šubera, 8. travnja Vladislav Jurić, Marija Jurić, Brane Curević, 9. travnja Uskrs, Nevenka Golić i Oso Golić, Pinka Golić. Mise. Dakle, sutra je Krakani jedna misa, druga za poklonu Petra Vučića. Utorak za poklonu Lorenca i Kristinu Čilja. Druga misa po nakani jedne osobe. Petoga srijeda za poklonu Stipu, poklonu Stanu i Ivu Jaran. I ova druga misla biti će rečena, ali ja ću biti ispovjedat u Ražinama, tamo ću reći misli. U Ražinama. Dakle, četvrtak za poklonu Dinka Celić, petak nema mise, subota vazbano djelje za Radoslava i Stinku Jurić i 12 sati na Uskrs za poklonu Sanu Curavić. Sve sam prošao. Господи с вами.